Igrali smo u Beogradu, u regionalnoj ligi s njima i tu smo izgubili 14-11. To vam je najsviđa utakmica i tu smo bili vrlo dobri. Ocijenivši meč Juga i nas, mislim da je to danas susret Davida i Golija. Nikakvih 50-50, imamo jedan ozbiljan hendikep u neigranju Luke Bajića, koji je kod nas u posljednje vrijeme ozbiljan kotačić, i onako kratka i tanka rotacija će nam biti dodatno svedena na minimum. Bez obzira na sve, gledat ćemo da budemo borbeni, čvrsti, karakterni. Treba nas krasiti zajedništvo, moramo biti u svakom slučaju puni vjere i između ostalog pokazati kvalitetu da bi mogli parirati u ovom trenutku vrlo ozbiljnom Jugu. Ima, kako nema. U svakom slučaju Jug je u ovom trenutku favorit za osvajanje kupa. To je momčad koji je u sebi sadrži pobjednički mentalitet, skup izvanrednih pojedinaca, imaju vrlo dobru igru. Mislim da se za razliku od njih Jadran još uvijek tu nešto malo traži u tijeku prvog dijela sezone, ali u svakom slučaju odlično posložena momčad. Momčad rađena da napada sve trofeje i mislim da će biti sigurno na neki način sraz između Jadrana i Juga i o tome će se na neki način krojiti osvajač kupa. Ma kako, mislim, nema, ima nekog zezanja našeg površnog, odnos je sa kolegama izvanredan. Svi zajedno radimo isti posao, ozbiljni momci, ozbiljni profesionalci, znalci vaterpola. I shvatite me da kad se grlimo i pozdravljamo, da nam je drago da se vidimo, jer nikad ne znate kad ćete se ponovo susresti u tom obliku s njima ili nećete, ali sve u svemu, odnos izvanredan i kolaboracija i suradnja fantastična.